Pa tu je donesena jedna odluka uh, o ostrelu, znači kontrolsanom ostrelu divlje svinje. A mada to nije zvanična da je definitivna odluka koja će još evo, ja mislim sutra ili prestra biti donesena definitivno može se znači u svakom pogledu se uvijek opozvati uh, tako nešto. Ovaj uh, to je išlo zbog uh, ajmo reći. Uh, veliki šteta koja je divlja svinja napravila na teritoriji Brškog distrikta, zbog puno prijava koje su sami evo, ljudi oni koji, su, koji se bave poljoprivredom, koji su podnosili zbog toga. A evo jednim i dobrim dijelom zbog evo, blizine te afričke kuge da jednostavno se na Brčkog distriktu tako je bar nama ovaj, prezentirao šef odjela te afričke kuge da jednostavno potvrdimo informaciju da li je imamo ovdje, da li ne imamo, jednostavno da vidimo na, na toga. I evo jučer se pristupilo jednom sa stanku u 10 sati u, u resornom odjelu u Vladebačkog distrikta gdje smo mi evo, lovci sa, sa, sa predsjednicima drugih udruga pokušavali postići kakav takav jedan kompromis da, evo, da izađemo u lovište, da probamo odloviti tu jednu nedjelju, ta jedna nedjelja se samo lovi, znači nema više lova, samo jednu nedjelju, to je jedan više, ajmo reći, te slade i svega ostalo da vidi kako ćemo se mi lovci ponašati, mada godinama, evo, deset godina nema lova, pa da vidi kako ćemo smije reagirati na take stvari, jednostavno kako se mi možemo organizirati kroz, kroz to lovište. Dalje što reći ovaj, o, o tome kontrolsanom ostrelu, to je e, po meni pe, prebrza, premala stavka da bi se to, e, premalo je tu vremena da bi se moglo jedan takav, ipak je teritorija, radi se o teritoriji Brško distrikta, nije to mala teritorija, e, moj da ću mi na svaki način pokušati o, da, da, da napravimo taj lov, da jednostavno ljudi da izađu malo u lovište, da jednostavno da, da, da se pokažu da su neko i nešto da imaju, da, da su tu, da rade. Ovaj, mada je tu malo vremena za tako nešto, da se, da se tako nešto organizira baš na adekvatan i dobar način. Mislim da je trebalo ići e, prije sa tim e, zamislima, znači bar, bar da imamo 20-30 dana ispred sebe, da mi to možemo sve to fino posložiti, da to na nešto liči, da to nešto... Ovako ćemo zbrda s dola, mi moramo danas je već evo, e, utorak, Znači sutra moraju biti ostavljeni spiskovi u vladu, e, kako će se to e, loviti, na kojim terenima, koliko će se predviđanja koliko će divljači odložiti. Znači, ostaje nam znači, srijeda, to je četvrtak, petak, subota u nedjelju, To je premal rok da bi se jedna takva stvar, ipak je ja se radi, kažem, opet vraćam se na istu teritorija Brčko distrikta. Ogromno je to prostranstvo. Što bi trebalo zatvoriti, što bi trebalo na adekvatan način, znači da se napravi i učinak u tome, da mi vidimo ko smo, šta smo, da li imamo te divljači, čega. Mada evo, ja znam da je to ima, jer to je stara uh, moje sugestije na to su bile već prije deset godina kad sam rekao da ćemo mi u Brčko distriktu ovakvim sistemom, znači nezaštićenim lovištem, ne provedbom znači santarnih ostrela i onog svega što bi što bi jedno lovište trebalo imati da ćemo uništiti fond i uništili smo fond plemeniti divljači niski divljači e, fazana rijetko gdje i viđamo zeca i skoro i nijemo, srneće divljače imamo, toliko nekvalitetnu srneću divljač da je to za nevjerovat. Jer ti u desetom mjesecu da vidiš jedno malo lane i kaže da je to lane. Nije to lane, to je znači nekvalitetna divljač koju, evo, a to je proizvod svega toga. I godinama su nam se, znači, taj dio je odlazio u nepovrat, a stvarale su nam se, znači, štetočne, to je divlja svinja, koja se veoma brzo množi i dolazi, mobilna je životinja, e, šakala ili čaglja, što, kako ga zovu, u velikoj ga mjeri ima u brčko distriktu, čujemo imamo informaciju sa svih sa strana, lisice i svih onih predatora koji su, znači, ajmo reći svega onoga, e, e, uzročnici, znači onoga da, da, da unište taj fond divljači koji mi danas je, koji smo imali, imali smo, bili smo, ja slobodno ovdje mogu reći da smo mi bili ovaj, i u ogled za ugled, ali prije, ne sada. Uh, to je, Brčansko lovište je bilo uh, odmah posle mire od Đačke drugu u Bosni i Hercegovini. A evo šta smo danas napravili, smo od njega ništa. To je sam proizvod, znači, nedonošenja zakona o lovstvu. Pa ga donesemo, uh, nakon dugog niza godina donesemo zakon, pa onda vidimo da je neprovodiv, pa uh, krenemo i ovo je jedan korak, ne da je to naprijed, ovo je dobra zamisao, znači da smo tu, da, da, da se dogovaramo, da idemo prema tome, znači da se, da se, da se lovstvo jedan dan, jednog dana to oživi na ovome, ali ne vidim, vidim rješenja zato što je veliki učinak. Proizvod je toga bio, sad sam spomenuo sam to, anarhija u lovištu, urušavanje postojećih sistema lovstva koje smo mi imali. E, sama e, evidentno je to da je sve manja i manja zainteresiranost samih članova za rad u lovištima to je sve zbog toga što ti, ti nemaš pristupa nemaš pristupa lovištu, nemaš odriješenje ruke da ti možeš tu biti i rad i da ti neko kaže to je tvoje pa evo raspolaži budi kasta. nadam se da će evo, ovo, jedan korak će bit koji, će, koji ćemo evo u nedlju pokušat ovaj, vidit e, posle toga ćemo to analizirat pričat ćemo o tome ako se taj lov u priliči, ako se dogodi, pa ćemo, nadam se da će to biti jedan korak, jedan plus koji će nama dati jedan vjetar u leđa da mi pokušamo svi dogovoriti jedan dan da, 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 da lovstvo jednostavno u Brškom distriktu zaživi. Jednostavno, dužni smo to uraditi ovdje, mislim. Mislim da smo dužni toga jer u svim smo segmentima ovaj, ovaj, zastupljeni, u tome smo puno, puno zapostavljeni. Kao što si sam rekao, problemi nije uh, jedna godina i jedan dan, ovaj problem traje već deset godina, ti uh, niz ni stvari koje su se činile nedjelovanjem ili donošenjem loših zakona, evo ovo je sad uh, kulminacija svega toga, ali još gora će situacija biti ako u narednom periodu ne, ne, ne promijene se te neke stvari. Pa sigurno, za sigurno to da će biti još gora situacija, jer bo, ovo, će, ovo je jedan, ajmo jedan reći test, ali ovaka, na, na ovakvom jednom testu, koja, gdje se, ako se pane na njemu, vjerujte da se tiško diši. Vjeruju se da će se teško digniti, da će teško ići u dalju realizaciju. Ne znam, ne znam samo ovaj, na, na koji model, model, to riješite. Nemam ni ja, nisam ni ja čarobnjak da mogu reći, evo, ja mogu to riješiti, da riješimo na ovakav način. Ali sve dok smo o, otuđeni, dok smo jedni od drugi okrenuti, ne možemo riješiti. Jednostavno, problem u lovstva možemo riješiti samo razgovorima i pričom. Znači, ako treba, sjećemo danima, pa ćemo po kvadratni metarići i rešavati šta je, kućemo, kako ćemo, gdje ćemo loviti, na koji način. Ali ovako, kad se završe nekakvi sastanci, razliđemo se svako svojim kućama, proljeće krene, idemo svi svako svojim e, radom, poslom, okreće se svako svoje i to ostaje zapostavljeno. Jednostavno, e, lovstvo u Bršku distriktu se ne doživljava kao privredna grana i kao dobro od općeg interesa. To je po meni jedan od... od, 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 od to ne doživljavaju jednostavno ljudi na vlasti. Prvo, a onda i mi sami. tu ovakva situacija najviše odgovara krivolovcima. Pa normalno da odgovara ovakva situacija. Evo, ja smo dobio informaciju da 28. ulazi u lovočuvare, Kopali smo, tražili smo, 10 godina je trebalo da, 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 pokušamo da se bakar zaštiti lovište. Ovaj, I normalno da je krivolov cvjeto u, tom, u tom periodu. E sad, kako će to, da li će to od 28. sad kad uđe lovo bit će vjerovatno jedan dio manje smanje intenziteta, ali... E, iz iskustva i moga mišljenja i svega ostalog, nisam siguran da samo lovočuvari mogu spriječiti krivolov Krivolu mogu spriječiti i svi oni dobronamjerni lovci, ljudi koji su u lovištima, krivo može spriječiti i, i, i jednim dio i inspektorati i ostali koji, koji imaju svoju materiju, znači da se, da, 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 se, da, da se na taj nekav način zaštiću. Ja sam bio evo na, na nekim velikim lovištima kao što je Moslovačko gori, gdje, gdje je prevladava Jelenska divljač gdje ima krivolova isto jedanaest u posljednji ovo čuvara ali nisu oni spriječili krivolov nego inspektorat. to je na, takav, na takvu šemu se odrađivalo. To isto nasleduje sada da krenemo radit, sad u ovog momenta da krenemo raditi u Brčko distriktu, da pokušamo sve, trebat će nam godina i godina da izdignemo jedan nivo da dobijemo, da, znači da možemo krenuti, da možemo reći. Evo, Brčko distrikt zaslužuje da ima jedno takvo lovstvo na toj, toj razini, evo to, to je to. Ali sigurno će nam trebati lijep broj godina da se vratimo bar na onu razinu na kojoj smo bili 2000. godine? Pa teško da ćemo se vratiti. To je e, 2000. godine... 2000. godine je dosta dobro bilo. To si, do, to si dobro rekao. Ovaj, e, 2000. je dosta, dosta dobro bilo. Poštovalo se, radilo se, išli smo, lovili smo, pravili smo, nešto smo radili, gradili, sve. Ovaj, dok je u zadnji ovu... Ja, ja ne kažem više deset godina, ja kažem desetljeće da se kaže zna da je to jedno desetljeće, gdje smo, gdje smo od toga dijela, ovaj, ajmo reći, u toj zabrane i svega. Puno je se tu stvari dešavalo, puno je dolazilo do nekih zabrana gdje sam ja kasnije prozivao i, i, i šefove odjela i svega. Jednostavno ne definiraju se stvari, kaže zabranje sve aktivnosti u lovištu. Mislim da je to jedan absurd koji, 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 je, koji je, ja ne znam, glupo je to reći sve aktivnosti. Šta je danas sutra zavalja snijeg, pola metra i sve zato, ti ne smiješ znači izaći ni iznijeti ni kukurza u lovište. S tim to je nepoznavanje materija i svega ostalog i evo, nadam se da živim za taj dan i evo, nadam se da ćemo mi u saradnji sa svim ovim lovačkim udrugama ne treba nikog zapostaviti. Juče smo imali jedno pipljivo pitanje na sastanku kod, kod šefa tamo, kad on kaže gdje u jedan član jedne udruge napravi nekakav eksces, kaže blokirat ćemo čitavu udrugu. Nisam za to. Ne možemo mi zbog pojedinca čitava udruga ispostaviti. 16 imamo u Brčko distriktu, nećemo uprijeti nikoga da nam ne treba. Svi nam trebaju. Svi nam trebaju. I nećemo mi zbog pojedinca znači svu tu udrugu uništiti, vratiti na nulu ili il, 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 ne dati im da radi. Mislim da nismo, ne trebamo tako raditi. Trebamo imati kompromisa, imati zdravog razuma, razmišljanja i svega i biti tolerantni i ići krenuti ratu, provedbu i znači kako nam čer, To je, to je smisno, ne možete, zbog jednog lošeg člana kompletno, ono što ljudi rade, stvaraju godinama, da, da, da se to uništi zato što je neko napravio problem. Svako, to je svako na osobnoj razini. Svako neko odgovara za sebe, za svoje postupke i za svoje odgovornosti. To, to je po meni najrealnije i najpametnije. Ovo, uh, Šta još reći, e, mogu se vezati godinama, mogu pričati danima o lovstvu, zato što sam, što kaže, 15 godina sam u, u, u ovim vodama, znači tu rešavanja problema lovstva i svega, uvijek sam bio tolerantan prema svemu i ni jedan sastanak nisam bio da se nisam odvazvo i ja i, i ovi moji suradnici u udrugi i svemu. Jednostavno i želje da, da idemo, da radimo, da se dogovaramo, da, da budemo neko i nešto, da budemo svoji na svome. Jednostavno, nije, nije, nije dobro, ovo je loša poruka, lošu šaljemo. Ja sam govorio, ajmo se dogovarati, onaj ko neće dogovarati, nek ne učestvuje. Ako neće, bez dogovora nećemo ništa postići. Još za kraj molim te evo, da nam malo kažeš par riječi o, o udruzi, evo već godinama ste tu, aktivni ste, bez obzira što nema, o, što je zabrana lova, vi ste ipak tu i lo, lovački dom i, i, i uvijek ste tu, organizirate i sastanke, evo, i, i dolazili su vam i, i prijatelji iz, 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 iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske. Pa mi smo, ja mogu reći da su mi, slobodno mogu reći da su mi jedna od, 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 od organizacija, organizovanih udruga na teritoriji Brčkog distrikta. A, Članstvo, kao članstvo mi imamo negdje blizu 500 članova što se tiče ti udruga, sad znam, aktivnosti, sad više jedni imamo, više aktivni, jedni manji, jedni su u inozemstvu, ali evo, to je ta potpora koju, koju mi brojno stanje imamo, koji nam daju vetar u leđa da mi tu postojimo i radimo. Pa kroz ovaj niz godina mi, evo, s ovom zabranom lova smo mi, ispoštovali smo zabranu, nismo, ja slobodno mogu reći, može biti neki pojedinac, sve ostalo da smo i do, na dobrom dijelu ispoštovali. E, stvorili smo kroz taj drugi niz, kako postoji udruga i, i lijepu infrastrukturu gdje nalazimo, gdje jednostavno imamo nekih četiri, jednu gradnju, pet lovački kuća koje smo mi sagradili, što je, kaže, sredstvima svojim radom, evo, i donacijama vlade Brčko distrikta i tako. E, sad prošle godine, 2019. godine, smo ušli u jedan projekat eh, gradnje strelišta. Strelišta za, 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 za Amerikan trap za gline i golubove. Ušli smo u taj projekat što smo jednostavno, eh, ne možemo i drugačije, mi moramo sve na ovu ruku i da to je jednostavno tako podneblje. Eh, mi smo prošle godine dobili eh, domaćinstvo jedno da budemo domaćini eh, prvenstva članica Lovačkog savjeza Herceg Bosni. Jednostavno išlo je se u realizaciju tog projekata, sagradili smo to, napravili smo ga dosta dobro na dosta uh, lijepoj lokaciji. Uložena su i znatna sredstva u to, imali smo uh, jedno takmičenje i možemo se slobodno, uh, slobodno podići time da smo, da smo neko i nešto da kažem da smo mi organizirali jedno takvo takmičenje na teritoriji Brčkog distrikta. Prvenstvo članica je u rangu državnog prvenstva, ajmo reći, ovaj, sve. gdje smo mi tu smo imali ljude evo, od Save do Jadrana i od znači, čitave i Hercegovine. Bilo je tu nekih, ja mislim, 11-12 ekipa koji su... Ovaj, Čitava Bosna i Hercegovina je bila zastupljeno, bilo je lijepo druženje i bilo je baš ono što je bit svega toga. A jednostavno i naša zamisao je bila Stara već ima godine i godine gdje smo mi tražili i lokalitet i sredstva skupljali i sve živo da napravimo tako jedno strelište. Jednostavno, evo, zbog i evo, i ovoga nema lova. Ajmo izaći na streljanu pa ćemo se tu malo raspucati. Tu smijemo iznijeti pušku, imamo sve, znači raspucat ćemo, pa ćemo posle toga puške spakovati, za roštilj nekih podružca i to, ako ništa drugo a ja, to je to bilo. Ja se nadam da ćemo, evo, bilo je, bilo je... tu nekakvi malo i trzavice u vezi toga, pa su evo i policija je prepoznala to kao, kao dobru stvar gdje mi smo dosta ozbiljno ušli u to, gdje smo mi adekvatno obezbijedili takvo jedno strelište gdje smo ovaj, stvorili smo malo te neuvjete za jedno, ajmo reći, jedno strelište koje je po evo, evropskim standardima, znači za Amerikan Trap. Da možda je da vam se zahvalimo, da, da, vam poželimo sretan lov u nedjelju i da evo da ustrajete na tome da se, o, da se, riješe ovi problemi lovaca u Brčko distrikta i svakako i divljači, problemi svih ljudi Brčko distrikta, nije samo lovaca. Pa evo, hvala i vama na, na, na ovakvom, ovaj, na, jednom, na jednoj posjeti, na, evo, na ovakvom lijepom razgovoru. O, ja se nadam da ćemo mi ići u, u, provedbu evo, i zakona i E, često puta smo, evo sad se opet vraćam evo, na, na ovom, sve ostalo stalo razgovarali o, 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 o otvoru lova. Mi smo sad krenuli jedan korak, ne jedan nego šest prije oni koji smo trebali raditi. Mi imamo zakon, trebamo ga implementirati u rad po zakonske akte, ustanoviti lovište, dodijeliti lovište na gazdovanje i onda izaći lovište. Ovo što mi radimo, ovo je nekakav ovo ruk, ali evo, nadam se da će biti dobro, da će ljudi biti zadovoljni, ali evo, živi bili pa vidjeli, kažeš.